Na temu Allahovo prisustvo u radu sa osobama sa invaliditetom mogao bih da govorim iz dvije pozicije. Iz pozicije osobe sa invaliditetom i iz pozicije onoga ko radi sa ovakvim osobama. Još početkom rata, ja kao i većina nas, imali smo priliku da se družimo, susrećimo sa našim ranjenicima koji su imali različite vrste i stepene tjelesnog oštećenja. U tim kontaktima uvijek sam razmišljao o tome i pitao sebe, Bože dragi, kako ljudi mogu da izdrže ovoliku bol sa iskušenja i teškoće sa kojima se susreću. To mi je sve bilo jasnije kada sam ja ranjen u oktobru 1995. godine, dakle prije 24 godine. U mojoj 21. godini ja sam prolazio kroz te faze nakon težih ranjavanja, nastojanja da ustanem i učio da hodam. Uvijek sam se pitao, Bože dragi, da li ću moći da hodam, da li ću moći da se oženim, da imam djecu, obzirom da sam bio mlad. Kroz moj životni put, u tim momentima također sam razmišljao i nisam bio ni svjestan koliko je značenje i vrijednost dove. Ja sam u tim momentima razmišljao o tome, molio Boga da ne budem ovisan od ljudi, da mi olakša Allah, da pomognem sebi i da budem od pomoći drugim ljudima. Kroz moj dalji životni put bilo je puno tih iskušenja za Allahovu pomoć. Ja sam se i oženio, dobio troje djece, završio fakultet i već puni 14 godina radim sa osobama koje imaju poteškoće u životu i sa osobama koje imaju invaliditet. Kroz svoj radni vijek ja sam imao priliku da radim sa osobama u poteškoćama, sa osobama koje su doživjele nesreće, koje su imale invaliditet i imao sam različita iskustva. Ali u osnovi svima, imajući u vidu i svoje iskustvo životno, svima sam nastojao da dam savjete, smjernice, upute ili primjere dobre prakse kako bi nešto mogli da prevaziđu, kako nešto da riješi. Ali posebno je zadovoljstvo bilo onda kad sam bio u mogućnosti da pružim neku vrstu pomoći takvim osobama da prevaziđu određenu poteškoć. Svjesta emaneta koji mi je Allah Dželešanuhu dao, ja sam u prilici, u poziciji i svakodnevno pozivam ljude, profesionalce i osobe sa invaliditetom da budu humani, da budu plemeniti, da budu susretljivi, da pomažu drugima i drugačijima, da razvijamo jedno tolerantno, humano društvo, jer postoji jedna izreka koja ima svoje utemeljenje i u ajatima i u hadisima, koja kaže dobro se dobrim vraća, a to je nagrada od Allaha Dželešanuhu, jer mi moramo biti svjesni da nikad ne znamo u kakve poteškoće i probleme možemo da uđemo. I kroz moje iskustvo ja sam uvidio da upravo onaj ko pomaže drugima da otkloni svoje tegobe, poteškoće i kada on zapadne isto tako u tegobe ili neke poteškoće ili neka bezizlazna stanja, Allah mu jednostavno da olakšanje i da mu rješenje takve situacije.